poštovani gledatelji Večernjaka, dobra vam večer iz Dohe sa stadiona Kalifa. Evo, odmah ćemo zaustaviti trojicu hrvatskih navijača. Dobra večer. Hrvatska, dobra večer! Dobra večer. Na Facebooku ste Večernji glista, uživo, poštovanje. Poštovanje, imamo. Kako ste, dečki? Odlično, kod nas smo prvaci Splita. Iz Splita ste došli. Kako ste doživjeli utakmicu večeras? A sve se vidi, sve se zna, to prezadovoljni smo i šta reći. Ja svaka čas, mislim, nakon drugog mista u Rusiji, treće misto ovdje, znači, svaka čas, nemamo riječi. Dobro, po to ste i došli, znali ste da će biti tako, tako? Tako je, tako je. Došli smo prvo, ali dobro i treće. Jeste li se živcirali uz Hrvatsku na putu do bronce? Jeste se jako živcirali? Naravno, pratili smo i svaku utakmicu osim prve s Maroko, tako da smo sad sve to sreli za treće misto. Iako smo ih očekivali u finalu, ali nema veze. Imate kakvu poruku za dečke i za izbornika? Oni su za nas šampioni, kod nas su prvaci svi. Dobro, čekate ih u Splitu u ožujku, oni vam dolaze na polju, to znate? Tako je, tako je. Nadamo se da će na Evropskom prvenstvu isto doći neka medalja. Sad nam fali još jedna, znate koja? Zlato. Samo zlata medalja. Doće i ta. Hvala vam lijepo, sve najbolje, sretno. Bog, bog. Dakle, javljam vam se sa stadiona, odnosno ispred stadiona Kalifa u Dohi, na kojemu je hrvatska nogometna reprezentacija upravo ostvarila fenomenalan uspjeh osvojivši brončanu medalju, pobijedivši u utakmici za treće mjesto Maroko sa 2:1. Evo, prenećemo vam dijelić atmosfere. Pogledajte kako se ovdje slavi na stadionu Kalifa u Dohi. Otkud ste, gospodine? Na Facebooku ste Večernjaka. Otkud ste došli? Iz Zagreba. Kako ste doživjeli današnju utakmicu? Je li bilo napeto, gusto, teško? Bilo je napeto, trebalo biti prije penal za nas i riješeno sve. Oni koji su gledali na usporednim snimacima da su vidjeli da je to čist penal, ali evo, morali smo se biti nervozni do zadnjeg momenta, ali zaslužili smo. Mislim da smo zaslužili čak i više od ovoga. Vidim da ste jako sretni i euforični. Što poručujete našim igračima? A bravo na trudu da postanu još veća obitelj. Da postanu još veća obitelj. Zamislite da nisu dovoljno velika obitelj? Pa velika su obitelj, ali da još postanu još veća obitelj, još veće međusobno zavjedništvo i veće međusobno poštovanje među njima. I onda ćemo biti, nema krize za nas i sljedeće 20 godina. Ali obitelj. Hvala vam lijepo, proslavite ovu pobjedu. Evo, pogledajte. Evo, vidite kako hrvatski navijači slave pobjedu nad Marokom ispred stadiona. FIFA mafija. Fantino out. Poručio je Marokanac, razočarani Marokanac. Ali tko im je kriv, Hrvatska je bila bolja i osvojila je brončanu medalju. Dobra večer. Prosim, mogu vas zaustaviti, sada ste na prenosu uživo na Večernjem listu na Facebooku. Poštovanje, otkud ste? Sadra, ali živimo ovdje. Živite ovdje. Evo, vidim da ste dobro raspoloženi, proslavili ste pobjedu nad Marokancima, burno na tribinama. Naravno, bilo je završeno i eto idemo s koncem kući. Kako je za vas bila utakmica, teška, napeta? Pa, gledajte, tu smo čitav turnir i utakmice do sad su bile čak i puno teže, puno stresnije, puno napetije nego ovdje. Nekad smo imali taj osjećaj da imamo to iskustvo igranja i u finalu i za treće mjesto i polufinalu, puno više od Maroka. Imali smo taj osjećaj da nam ne može Maroko, da je naše. Ko je za vas bio najbolji, danas najbolji pojedinci u našoj ekipi? Danas? Pa ne bi izvojila, Guardiola bi možda istaknula. A Oršića koji je zabio onog golčina? A Oršić, šteta što Oršić nije malo više igrao, ima tu brzinu i poletnost u igri, tako da u budućnosti možda da. Hoćete li još negdje večeras proslaviti ovu pobjedu? Proći ćemo gdje god ima kockica da vidimo šta se dešava, di se slavi, koliko se slavi i tako da. Proslavite sve najbolje. Hvala. Razgovaramo s hrvatskim navijačima na izlasku sa stadiona Kalifa International na kojem je hrvatska reprezentacija upravo osvojila brončanu medalju.
svoju treću medalju na svjetskim prvenstvima u posljednje 24 godine, što je doista senzacionalan uspjeh, vrijedan svakoga divljenja. Ovdje traje jedan veliki parti, ovdje iza stadiona. Marokanci su naravno brojni, ali se razilaze u tužnim kolonama, razočarani što su ostali bez medalje, ali unatoč tome oni su najveće iznenađenje svjetskog prvenstva i na tome im treba čestitati. A posebnu čestitku zaslužuju naši reprezentativci koji su, ostavivši srce na terenu, osvojili brončanu medalju. Evo naši navijači. Evo jedan navijač će nam prenijeti svoje razmišljanje. Otkud ste, gospodine? Ma, imamo samo jedinu jedinstvo Hrvatsku koju niko nam ne može uzeti riječi. I takvi su nam igrači. Hrvatska živi vječno. I naš vatre. Neka crkve kome smeta. Hvala vam lijepo. Vidite kako je oduševljen ovaj navijač. Nije zlato. Nije zlato, nije ni srebro, ali je bronca zlatnog sjaja. Izvanredan uspjeh naših reprezentativaca. Nešto što potajno smo se nadali medalji, a sada kad je stigla, naravno da smo svi presretni, oduševljeni, i hrvatski reprezentativci doista zaslužuju veličanstven doček u Zagrebu sutra. Evo, prenoćen od atmosfere ovdje sa ovoga stage-a nadomak stadiona Kalifa. Navijači polako izlaze sa stadiona. Naši navijači su ostali nešto dulje na tribinama slaveći s našim reprezentativcima. Predivna atmosfera vladala na stadionu Kalifa. Poslije utakmice, osobito kada su Marokanci, mnogo, mnogo brojni Marokanci utiknuli i kada se stadionom Kalifa razlijegala hrvatska pjesma i povijesti šampioni našim reprezentativcima. Oni su osvojili broncu, ali oni su za nas naravno svjetski prvaci, kao što ponavljaju brojni navijači koji smo ovdje susreli. Ovo je pogled na stadion Kalifa, na kojem je danas bilo gotovo 45.000 gledatelja. To je najsretniji stadion za hrvatsku reprezentaciju na svjetskom prvenstvu, jer ovdje je u skupini pobijedila Kanadu sa 4-1, a sada i reprezentaciju Maroka sa 2-1 u borbi za brončanu medalju na svjetskom prvenstvu. Čekamo dolazak još naših navijača, kojih je danas na tribinama bilo oko 2000, ali su svojim navijanjem, svojom pjesmom uspjeli nadglasati mnogo, mnogo brojnije Marokance. Evo, ova skupina navijača je atrakcija za
neku od svjetskih televizija, kao što su hrvatski navijači bili atrakcija tijekom cijelog trajanja svjetskog prvenstva. Od kud je ovaj? Brazilska televizija radi reportažu o hrvatskim i marokanskim navijačima ovdje na stadionu Kalifa. Evo, pokušat ćemo razgovarati sa još jednom našom navijačicom. Bacio jedan selfie ispred stadiona Kalifa, dobra večer. Sada ste uživo na Facebooku Večernjeg lista, poštovanje. Nemojte. Kako se zovete? Ne. Da mi samo kažete par rečenica o utakmici. Ne bi. Evo, oni izvojte. Poštovanje, dobra večer, na Facebooku ste Večernjeg lista uživo. Kako se zovete, od kud ste došli? Zagreba. Kako se zovete, kako se svi zovete? Nemojte. Da mi kažete samo par rečenica o utakmici, kako ste doživjeli utakmicu? Super. Jeste se jako, živcirali? Je li bilo napeto? Pa da vas pitam, samo par dojmova ovako. Bilo je super. Hvala vam. Evo, navijači se polako razilaze. Velika fešta, velika hrvatska fešta na stadionu Kalifa. Privodi se kraju, a navijači će se preseliti u grad, odnosno ispred hotela Hilton, u bar hotela Hilton, gdje će slaviti do jutra ovu veliku pobjedu. Dobro večer. Samo zaustaviti, iz Večernjeg lista na Facebooku ste, dobro večer, otkud ste? Iz Zaboka. Kako ste doživjeli utakmicu s Marokancima? Vrh, pobjeda, nešto neočekivano, bili bi zadovoljni. Kako sa... neočekivano, zašto ne? Ok, jesmo očekivali pobjedu, ali bili bi zadovoljni s biločima, ali ovo je vrh, prezadovoljni. Ko vas je najviše danas zadovoljio od igrača? Ja mislim da cijela momčad bi ginula na terenu, cijela momčad, fakat, svi su bili na razini, evo. Jedno ko me nije recimo zadovoljio, to su bili suci, katastrofa, katastrofa. Hvala lijepo. Tako je, laku noć. Ovo su bili Zagorci iz Zaboka. Dakle, jedna od posljednjih skupina hrvatskih navijača koja napušta stadion Kalifa. Ovdje u dijelu Dohe koji se zove Al Rayan. Ovo je naš završni pogled na stadion. Ovo je kadar s kojim ćemo se oprostiti od stadiona svjetskog prvenstva u Dohi. Preostala je još jedna utakmica, to je sutrašnje finale između Argentine i Francuske od 16 sati po hrvatskom vremenu, ali naravno da će naše misli, naš fokus u nedjelju biti s našim reprezentativcima, na našim reprezentativcima koji sutra u podne po ovdašnjem vremenu, odnosno u 10 sati po hrvatskom vremenu, kreću prema aerodromu i polječu prema Zagrebu gdje im se sprema veličanstven doček. Bila je ovo još jedna hrvatska nogometna bajka, još jedan uspjeh hrvatskog nogometa vrijedan svakoga divljenja, nešto na čemu našim reprezentativcima od srca iskreno treba čestitati, učinili su nas ponosnim i cijeli svijet je ponovno i danas pričao o Hrvatskoj. Za sada toliko iz Dohe, lijepi pozdrav do sutra, poštovanje i laku noć.